Zahvaljujem. Kolega Ćurić, možete postavljati pitanja. Hvala lijepa gospodine predsjedniče. Imam dva pitanja za gradonačelnika Miletića. 17. veljače u Glasu Istre objavljen je intervju s gospodinom Marijom Banožićem, ministrom državne imovine u hrvatskoj vladi. Ministar u intervju kaže, a ja ovdje citiram jer se tiče grada Pule, sljedeće. Na pitanje kako ocjenjuje suradnju s Pulom, ministar odgovara blago rečeno nikako. Ne znam zašto se kategorički odbija suradnja grada Pule s mojim ministarstvom. Nadalje, ministar pita zašto se gradonačelnik ne odazove barem jednom sastanku radne skupine ili bar jasno kaže je li ili nije za projekte na kojima mora surađivati s ministarstvom. Drugo, ministar u tom istom intervju kaže da je gradonačelnik Miletić nametnuo u javnosti tezu da je država kriva što projekti stoje, ali to čini kako bi prikrio jedan nerad, nezainteresiranost i apsolutnu nesuradnju grada Pule s ministarstvom na projektima hidrobaze Sakorđane i Muzila. Ponavljam, ministar tada, to je bilo ponedjeljak u intervju, prekjučer praktički kaže da gradonačelnik Miletić nikad nije sudjelovao niti na jednom sastanku radne skupine, niti je prihvatio razgovarati s ministrom na ovu temu. I ono najvažnije, ministar veli da ima informacije da možda postoje neki dublji razlozi zbog kojih grad Pula koči ovu investiciju vrijednu 30 milijuna eura, a to je priča oko koncesija na beach barove. Znači na barove na plaži. Sad, moje prvo pitanje je zašto nikad, gospodine gradonačelniče, niste sudjelovali niti na jednom sastanku radne skupine, niti ste prihvatili poziv ministra na razgovor? I drugo pitanje, krije li se zaista iza svega ovoga samo vaša želja da podobnima date u koncesiju beach barove Puli? Na koncu, gdje možemo uopće dobiti popis svih koncesionara pulskih beach barova, jer šuška se da se radi o jednim te istim ljudima, samo pod različitim nazivima tvrtki, a svi u dubokoj sprezi s IDS-om. Hvala lijepa. Zahvaljujem. Ne znam da li griješim, ali nekakav zvuk se osjeća, jel da? Dobro, sad je prestalo. Može. Dakle, krenimo redom. Grad Pula niti može, niti želi, niti hoće kočiti razvoj i mislim da je to jedan pokušaj okretanja teza. Još jednom ću ponoviti. Tim područjem gospodari Ministarstvo državne imovine. Grad Pula je temeljem odluke predstavničkog tijela grada, to je ovo gradsko vijeće, potpisao sa Vladom Republike Hrvatske sporazum gdje ministarstvo raspisuje natječaje. Dakle, vi možete pitati slobodno vašeg ministra zašto natječaji nisu raspisani. Dakle, raspisan je bio samo jedan natječaj i to za hidrobazu. Natječaj za Sakorđanu nikad nije raspisan. Natječaj za Muzil nikad nije raspisan. Ne znam kako si ministar može dozvoliti tako nešto iskazati kad vrlo dobro zna da je upravo temeljem sporazuma između grada Pule i Vlade Republike Hrvatske Ministarstvo državne imovine nadležno za provođenje samoga natječaja. Točka 2. Ne da ministar nikad nije tražio razgovor. Do ministra jako teško doći. I to vam mogu posvjedočiti jer smo itekako više puta pokušali s ministrom razgovarati. Dakle, ukoliko je on uputio bilo kakav poziv gradu Puli za razgovorom, ja vam se duboko ispričavam, ali bi volio taj poziv vidjeti. Volio bi da ga neko pokaže, ukoliko je tome tako. Jer kako na drugi način tvrditi da netko odbija razgovor, kad razgovor nikad nije niti zatražen. Treća stvar, na svakoj sjednici povjerenstva predstavnik grada Pule sudjeluje. Na svakoj. Dakle, svaka sjednica, članovi u povjerenstvo su imenovani između ostalog od strane grada Pule koji ima jednog člana, ostalo je imenovana dakle različita ministarstva. Ali naš se član na svaku sjednicu odaziva. I uopće ne vidim razloga dovoditi u svezu sudjelovanja gradonačelnika u povjerenstvu kojemu ne pripada. Ali gdje je ključ problema, gospodine Ćurić? Ključ problema je u tome što ova država loše gospodari svojom imovinom. To je ključ problema. Ključ problema je što ja sam gotovo uvjeren da ministar niti ne zna, osim kroz katastarske čestice, o kojim područjima priča. Vi biste to, ja mislim, trebali znati kao čovjek s ovoga područja.
Dakle, kad mi danas govorimo o području hidrobaze, i to sam prije odgovoru pokušao obrazložiti, u tu hidrobazu je uloženo već preko 15 milijuna kuna javnog novca, što proračunskih sredstava grada Pule, što proračunskih sredstava Ministarstva turizma, u većoj mjeri grada Pule. I to područje je uređeno i kao takvo otvoreno je svim građanima. I jednostavno meni je teško prihvatiti da netko inzistira da se mora uključiti područje pomorskoga dobra u natječaj za pravo građenja na području hidrobaze, jer da bez toga nema interesa investitora. Gledajte, investitori su dali 3 primjedbe. Jedna je dužina roka prava građenja, druga je mogućnost korištenja državnih poticaja za nove investicije i treći je bio zahtjev za uključivanjem plaže. Pa šta košta objaviti jedan natječaj? Pa nije to baš tako neki veliki izdatak za državni proračun i nadležno ministarstvo da ne proba korigirati 1 od 3 ili 2 od 3 zahtjeva pa izaći s natječajem. Međutim, ono što je posebno interesantno da za druga 2 lokaliteta natječaj uopće se ne raspisuje u nikakvom obliku. Zar i to koči grad Pula? Zar mi to kočimo? Pa sjetite se samo kad smo donašali prostorne planove koji je bio pritisak na ovu gradsku upravu. Upravo zbog tih lokaliteta. Ali to je ovaj grad napravio kako bi omogućio razvoj. I sad onaj koji je vlasnik ne poduzima ništa, ne samo da ne poduzima ništa, nego još traži izliku u jedinici lokalne samouprave koja sudjeluje u suvlasništvu u nekoliko postotaka. A i to smo pokušali izbjeći upravo na način da smo rekli oko nekih čestica se vode sporovi, sporimo se, istina je, grad Pula smatra da je to gradska imovina, država smatra da je državna imovina, ali kako bi to prevazišli, sporazumno smo utvrdili da to ne može utjecati na projekte i natječaje, već kad jednom sud donese pravorijek, ovisno o tome tko koliko ima vlasništva, onda će dakle nekakve naknade u tom omjeru i podijeliti. Zašto bi mi kao jedinica lokalne samouprave odustali od prava na imovinu ovoga grada? Mislim da to nitko odgovora neće napraviti, ali to apsolutno nije zapreka kako bi se raspisivali natječaji. Dakle, mi kad raspisujemo natječaj za poslovne prostore, ako netko ne izlicitira prostor, mi taj natječaj ponovimo za 2 tjedna, 3 tjedna, mjesec dana. Možda ponekad i promijenimo kriterije kako bi našli interesa, ali ovdje nema ničega. Mi pričamo o 10 godina o jednom pozivnom natječaju za 3 lokacije i jednom natječaju za hidrobazu. I to je sve u 10 godina. Grad Pula nema ovlasti jer nije vlasnik za raspisati te natječaje. Znači, mi nismo vlasnici. Da jesmo, mi bi ih raspisali. I to davno. Gradonačelniče, samo ono drugo pitanje vezano uz koncesije, podobni beach barevi i tako dalje. Dakle, sva koncesijska odobrenja su javna. Imamo plan gospodarenja pomorskim dobrom, na njima su određeni lokaliteti sa određenim namjenama, znamo kako je uredba vlade definirala korištenje pomorskog dobra putem koncesijskih odobrenja. Ukoliko želite znati koji su koncesionari, slobodno se javite u upravni odjel, apsolutno ne vidim razloga zašto vam se to ne predoči. A te insinuacije koje kome, gledajte, pa vaša vlada od 19 ministara, njih 14 posmjenjivala zbog čega? Imovine, imovinskih kartica, da ne kažem čega. I vi sad na taj način ovdje nastupate. To treba imati onako, i već sam jedno rekao što, na obrazu. Kolega Čurić. Hvala lijepa. Na prvo pitanje koje sam postavio zašto nikad niste sudjelovali ni na jednom sastanku radne skupine, odgovorili ste da vama kao gradonačelniku nije tamo niti mjesto, jer ispred grada Pule tamo sudjeluje na toj radnoj skupini već osoba koja je u tu svrhu imenovana. Sačekat ćemo ministrov odgovor na ovu vašu tezu, ali sam za sada zadovoljan osobno tim dijelom odgovora. Naravno, sačekat ćemo i ministrov odgovor da li je to zaista tako. A ovo drugo pitanje, krije li se zaista iza svega samo vaša želja da podobnima date u koncesiju pulske beach barove, te gdje možemo dobiti popis svih koncesionara pulskih beach barova, jer se šuška da se radi o jednim te istim ljudima samo pod različitim nazivima tvrtki, a svi su navodno u dubokoj sprezi s IDS-om. Ja ću biti slobodan, javiti se u ured koji ste predložili da vidimo taj popis.
i ne mogu reći da sam u potpunosti zadovoljan sa tim drugim odgovorom i zahvaljujem predsjedniku gradskog vijeća što je gradonačelnika i podsjetio da odgovori uopće na to drugo pitanje. Gradonačelniče može. Dakle, prvi ministar imovine dok ga premijer nije smijenio, gospodin Marić, jel tako, je došao u ovaj grad i itekako se interesirao čime država u ovom gradu gospodari. Ja doista mislim i čvrstog sam uvjerenja da bi državni dužnosnici na toj razini, a ne pričamo o maloj imovini na području grada Pule, jer ovo je bio jedan jaki vojni grad, to smo prije konstatirali, temeljem toga velik dio imovine pripada Republici Hrvatskoj. Treba imati motiva i trebao bi imati prioriteta vidjeti, osobno se uvjeriti u tim lokalitetima o čemu se radi. Ja sam sudjelovao apsolutno na svim sastancima gdje sam sudjelovati mogao, ali vi ne možete doći na jedan sastanak povjerenstva ukoliko vi niste član toga povjerenstva. To bi vam trebalo biti razumljivo i jasno. I kažem da naši stručni ljudi su se odazvali svakom sastanku, čak što više i inicirali i požurivali kako bi se ti sastanci češće odvijali. Jer vidimo da od 13. rujna 2018. godine upravo u ovoj vijećnici i velikih najava o milijardama kuna investicija stvar se gotovo nije pomakla s mrtve točke. Bio je raspisan samo jedan natječaj, jedan jedini, za hidrobazu. Ponavljam, zašto se to nije dogodilo sa druge lokacije? Zašto se nije dogodilo? Netko bi trebao dati odgovor na to pitanje. Ali ne prihvaćam tezu ministra koji kaže ja sam imenovan tek prije 6 mjeseci, pa onda sve ono prije njega nije moja odgovornost, a s druge strane bez da, po mom mišljenju, se uopće upozna sa projektima, upozna sa lokalitetima, na ovaj način daje izjave. Mislim da to nije dobro, da nije dobro ići na nekakvu osobnu razinu, mi predstavljamo institucije, a ono što se u našem svijetu voli kazati na kraju cijele te priče, karta kanta. Dakle, postoje dopisi, papiri koji vrlo jasno ukazuju tko je na koji način postupao i što činio. Jedno je dojam, mišljenje, o tome se da raspravljati, ali papiri i odluke koje su donašane, dopisi koji su odaslani su u tom smislu apsolutno neumoljivi. A ovo šuška se navodno, gledajte, ovo je ipak razina gradskog vijeća, mislim da nije mjesto gdje se na taj način može nastupati, jer onda se može šuškati o puno toga. A to bi trebalo izbjeći sa razine razgovora gradskog vijeća, to je više tema na Merkatu, uz kafe, nego na poziciji gradskog vijećnika.